Poštovani gledatelji, dobro vam večer, 18 sati i 50 minuta, vrijeme je za prvi dnevnik RTV-a. Danas je svečano potpisan ugovor između Jadrolinije i Uljanika o gradnji 4 nova broda za flotu Jadrolinije. Brodovi moraju biti gotovi do početka turističke sezone 2014. a ukupna vrijednost ugovora iznosi 32 milijuna eura. Pomlađivanjem flote u obaranje novih turističkih rekorda, ali i u borbu protiv konkurencije koja dolazi. Dio je planova Jadrolinije za budućnost. Idemo graditi brodove, nama su brodovi potrebni. Ovaj kapacitet brodova koji ćemo sagraditi, ja se nadam do iduće sezone, povećava naše kapacitete u putnicima za nešto manje od 10%, a u vozilima za nešto manje od 20%. To nam daje mogućnost da prometno budemo učinkoviti, ekonomski racionalni. Posao vrijedan 32 milijuna eura, vrijedna injekcija života hrvatskom brodogradilištu. Uvjeravam sve da će Uljanik sukladno svojim standardima i svojoj praksi ovaj ugovor izvršiti u zahtijevanoj kvaliteti i u zahtijevanom roku, a na obostrano zadovoljstvo kako Jadrolinije, tako i Uljanika. Ipak, 3. maj neće dobiti dio kolača. Pristupili smo njemu na taj način da sva 4 broda gradimo istovremeno kao jednu cjelinu, kao jedan projekat, što podrazumijeva da bi svako njegovo cijepanje dovelo jednoga od sudionika u izgradnju u vrlo nepovoljan financijski položaj. A potpisan je i ugovor po kojem od danas školskim brodom Kraljica Mora upravlja Jadrolinija. Te će njene posade i njene stručne službe ovaj brod upravljati i održavati kako bi služio za svoje osnovne svrhe, a to je školovanju pomoraca, đaka i studenata. Dakle, ne samo đaka i studenata, nego i pomoraca, uključujući naše pomorce i sve pomorce ostale, ali u prvom redu đaka i studenata. Stoga je dobro da je, nadam se i dugoročno, Ministarstvo pomorstva, prometa i infrastrukture našlo strateškog upravitelja broda, dakle koji je specijaliziran, koji zbog svoje flote od 50 brodova koji ima sada u svom osnovnom, da tako kažemo, sastavu, može i jediničnim manjim troškom, dakle, voditi brigu o ovom brodu. Nadajmo se kako će ti budući pomorci imati prilike ploviti na više brodova izgrađenima u hrvatskim brodogradilištima. Povodom 5. godišnjice osamostaljenja Republike Kosovo, zajednicu Albanaca u Primorsko-goranskoj županiji posjetio je bivši predsjednik Kosova Fatmir Sediju. Tom prilikom su u sjedištu županije Vidoje Vujić sa suradnicima i pripadnicima albanske nacionalne manjine Primorsko-goranske županije utvrdili kako je potrebno još više ojačati mostove koji će unaprijediti dobrosusjedske odnose. Suradnja između dvije relativno mlade države oduvijek postoji. Želim vjerovati da u Hrvatskoj imate zemlju partnera i u našoj regiji također, da smo voljni učiniti i pomoći ne samo bilateralno ili deklarativno, nego i onim odnosima u kojima treba ustrojiti i lokalnu upravu da ona počne dobro funkcionirati. Svi oni, dakle, u Rijeci doprinose jednom kvalitetniji životu svih građana Rijeke. Ja vam zahvaljujem na svim aktivnostima, dakle, na kojima doprinosite boljitku u našem gradu, suživotu, multikulturalnosti, multietničnosti, na koji smo, eto, toliko ponosni. Uistinu jesmo i to iznova uvijek naglašavamo kao jednu dodatnu vrijednost. Unatoč tome, ima još područje na kojima treba poraditi. Grad Rijeka će dalje podupirati sve akcije i mogućnosti, dakle, koje nam stoje na raspolaganju, kako bi se, dakle, na jedan pravi način promovirala i albanska kultura i sve vrijednosti koje njeguje albanska nacionalna manjina u našem gradu. Dakle, tu apsolutno se neće ništa mijenjati, dapače, sukladno mogućnostima, dakle, naša i obveze, zadaća da to samo još više unaprijedimo. A ista poruka dolazi i sa druge strane. Postoji moja obaveza i mojih kolega da sa Republikom Hrvatskom i sa našim susjedima još više pospješimo naš rad u dobrobit mira i stabilnosti regije,
u dobrobit razvoja gospodarstva. S jednim ciljem. Da albanska zajednica ili manjina u Hrvatskoj bude i dalje u ulozi jednog dobrog mosta, suradnje između dva naroda, a isto tako da bude dobar primjer suradnji sa ostalim nacionalnim manjinama koji su u Hrvatskoj. Mi pokušavamo da sa našim programima, sa našim ljudima, sa našim, primjer sad predsjednikom, pa i prije kroz našeg rada sa profesorima veleučilišta iz Kosova, iz Albanije, sa svim tim mogućim kontaktima, doprinest jednu dobroj suradnji. A jedan od prvih koraka tome bilo je uvođenje jezika u škole. Već šestu godinu za redom imamo dopunsku nastavu na albanskom jeziku u osnovnoj školi Nikola Tesla, znači za učenike osnovnoškolskog obrazovanja. Naš cilj i plan je da ne ostanemo samo na tom nivou, da naša djeca mogu onda kroz tako neki program nastaviti i dalje usavršavati svoj jezik. Tome mogu doprinijeti jedino tolerancija i međusobno uvažavanje. Ovogodišnji četvrti po redu Opatijski dan antifašizma biti će u znaku sve većeg uključivanja srednjoškolaca u aktivnosti i događanja manifestacije, od kojih će najzanimljivija biti panel diskusija na temu silovanja kao ratnog zločina. Opatijski tradicionalni događaj u tri dana okupit će sve generacije. Na njemu su već učestvovali i predsjednik Republike kad je bio gospodin Mesić, prošle godine gospodin Josipović, prema tome već i to pokazuje da je taj dan panel rasprave najinteresantniji za dane antifašizma. Antifašisti su angažirani na detektiranju negativnih pojava u suvremenom društvu protiv kojih se treba boriti, te su tako koncipirani i dani antifašizma. Ove godine samo dame, obzirom da to pada baš na 8. mart, na dan žena, tako da će u razgovoru sa Nevenom moderatorom, Nevenom Šantićom, biti dovoljno vremena za sve zainteresirane da učestvuju u raspravi. Opatijskog gradonačelnika veseli kontinuitet manifestacije, posebno zbog činjenice da se uključuju i mladi ljudi. Ono što je posebno zadovoljstvo, da se u te dane antifašizma uključuju mladi ljudi. Uvijek imamo aktualne teme i to je ono što zapravo daje posebno bogatstvo ovoj manifestaciji. Za sam događaj vlada uvijek veliki interes. Uvijek obrađujemo one teme koje su stalno aktualne i mislim da je odaziv jako dobar i godinama smo imali upravo uvažene goste. Suradnja Opatijske gimnazije i udruge antifašista započela je 2005. potaknuta tadašnjim predavanjem Olega Mandića. Njegovo sjećanje na njegovu tragediju koja ga zadesila kao dječaka, nekdje uzrasta prvih razreda naše gimnazije, da su zapravo učenici ostali zapanjeni sa događajem koji je on proživio u tom vremenu kada je boravio u Auschwitzu. Sve zainteresirane očekuje raznovrstan program, od prigodnog filmskog programa do panel rasprave. U njoj će sudjelovati i mladi član udruge Opatijskih antifašista. Ono na što se naša udruga koncentrira je borba protiv fašizma u modernom obliku, odnosno protiv svakog oblika zla, odnosno nasilja, mržnje i tome sličnome. Svako nasilje protiv onih koji su u manjini, onima koji su drugčiji, onima koji su po vjerskoj, nacionalnoj ili bilo kojoj drugoj osnovi slabiji. Borba protiv takvog nasilja je upravo cilj naše udruge i ono protiv čega ćemo se mi svakako boriti. 46,5 milijuna kuna sveukupna su financijska ulaganja Primorsko-goranske županije u nadstandardnu razinu zdravstvene zaštite u 2012. A u tekućoj godini značajnim nadstandardom smatra se i dežurna ambulanta u Kambijerjevoj, koja se ipak neće zatvoriti, a potrebne analize u kojima će se u bujmu posao zadržati bit će gotove do 1. travnja, isto kao i obnašatelj dužnosti župana Vidoje Vujić.
Županija i lokalna samouprava složile su se oko opravdanosti usluga dežurne ambulante u Kambjerjevoj ulici, te se nastavlja s radom svih triju dežurstava. Po HZZO-u mi bi to trebali zatvoriti 1.4., zatvoriti nećemo. Mi ćemo držati to, mi smatramo potrebnim na standardom koji je tamo dobro funkcionirao, koji se pokazao opravdanim. Sa gradom Rijekom smo postigli suglasnost da na teret njih ostane pedijatrija, a na teret županije druge dvije, s time da ćemo izvršiti analizu opravdanosti i vidjeti da li jedan i drugi moraju raditi 24 sata od 0 do 24 ili će to biti dežurstvo. Osim dežurstva u Kambijerjevoj s radom nastavlja i dijaliza u Delnicama, obećao je župan Vujić na današnjem preskolegiju, napomenuvši da je ugovor po jednoj dijalizi do sada stajao 950 kuna. Hrvatski zavod za javno zdravstvo za 2013. godinu ponudio je maksimalno 750 kuna, te kako privatni ugovaratelj na to nije pristao, ugovor sa tvrtkom Frezenius je raskinut i u tijeku je pregovaranje s drugim ponuditeljima. Svi gradonačelnici, načelnici i županija traži na tome području izlaz i zahtijevat ćemo da taj prostor oslobode od osoba i stvari kako bi drugome ponudili da pruža dijalizu. Brojke govore u prilog sustavnog ulaganja Primorsko-goranske županije u zdravstvo, pa je tako gotovo 6 milijuna kuna u proračunu županije za 2013. osigurano za provođenje javnozdravstvenih mjera, epidemiološke i zdravstveno-ekološke djelatnosti te prevenciju bolesti. Ali tu je još i cijeli niz složenih javnozdravstvenih intervencija na kojima se radilo i na kojima će se nastaviti raditi i u tekućoj godini, istaknula je pročelnica Upravnog odjela za zdravstvenu zaštitu i socijalnu skrb. Za provođenje programa koji su sukladni prioritetima za zdravlje, zahvaljujući projektu Zdrava županija, doista imamo konsenzus i odabrano je po prvi put konsenzusom i struke i politike i građanstva javnosti, odabrano je 5 prioriteta za zdravlje i imamo to doista, svjedočimo sad završetku tog prvog petogodišnjeg ciklusa, to je program prevencije kardiovaskularnih bolesti, zatim su tu programi kontinuirano dalje i ranog otkrivanja i raka vrata maternice i dojke, prevencija ranog pijenja alkohola kod srednjoškolske mladeži, prevencija ozljeda i prevencija psihičkih oboljenja kod starijih osoba kao posebno marginalizirane skupine stanovništva. Samo dan nakon prošlotjedne tematske sjednice Gradskog vijeća o stanju u Pulskoj općoj bolnici, ravnatelj ustanove dr. Lens Jerin smijenio je SDP-ovu gradsku vijećnicu Ornelu Grujić-Sukon, svjesna šefice službe za financijsko upravljanje i kontrolu u bolnici. O tome su novinare upoznali Vera Radolović, SDP-ova dogradonačelnica Pule, te njen stranački kolega Peđa Grbin, inače gradski vijećnik i saborski zastupnik. Naime, Grujić-Sukon se, kao i većina vijećnika, slaže s tezom da su limiti HZZO-a kojima se financira rad Pulske bolnice premali, ali je na sjednici izrazila mišljenje da se bolnicom ipak moglo upravljati bolje, posebno kada je riječ o javnoj nabavi. Danas, poslije sjednice 28. veljače, ravnatelj bolnice na mjesto voditeljice za financijsko upravljanje i kontrolu postavlja Radojku Trkulju. Evo kako taj potez ravnatelja tumači Peđa Grbin. Pa teško mi je ulaziti u njegove razloge, jer ja doista ne vidim niti jednog povoda da bi se takva odluka donijela. Radi se o osobi koja je stručna, koja godinama radi u zdravstvu, koja je van toga i u vlastitom aranžmanu prolazila kroz razne edukacije kako bi bila što spremnija za obavljanje svojih poslova i dužnosti. I samo se mogu zapitati koji su bili motivi donošenja takve odluke i jedino gdje bi se moglo to naći je u toj koincidenciji datuma. Da 27.2. večer prije SDP govori kritički, i to po mojem mišljenju ne previše kritički, o radu uprave bolnice, ne bolnice, ne liječnika, uprave bolnice, i da sutradan uprava bolnice razrješuje osobu dužnosti koju je do tada obavljala.
Grbin i Radolović smatraju da Jerinov postupak otvara mnoge sumnje po pitanju poslovanja bolnice, a u tom su kontekstu spomenuli Darija Mezulića, županijskog službenika koji je višestruko osuđivan za kaznena djela, a koji je bio član povjerenstva za javnu nabavu u bolnici. U SDP-u sumnjaju da je cilj svega bio maknuti Grujičicu Kon od sanacijskog vijeća bolnice koje se tek treba oformiti. Naime, sanaciju bolnice odnedavno je na sebe preuzela država, točnije vlada koja će na prijedlog Ministarstva zdravlja imenovati sanacijsko vijeće. Grbin kaže da je o smjeni Grujičicu Kon upoznao ministra zdravlja Rajka Ostojića. U SDP-u su danas simbolično uoči 8. ožujka Međunarodnog dana žena predstavili kandidatkinje za izvršnu vlast općina i gradova Primorsko-goranske županije, a najavljen je i bogat zabavno-glazbeni program kojim će se Riječankama čestitati njihov dan. U SDP-u ističu kako vode brigu o ravnopravnosti spolova. Žene će tako biti brojno zastupljene i na predstojećim izborima. Prihvatila sam se ove dužnosti, odnosno ove časti. Čast mi je što mogu ponuditi građanima da ovaj put odaberu ono što je kvalitetno, da odaberu da za industriju, da za turizam, ali prije svega da za razvoj Omišlja. SDP-ove kandidatkinje na izbornim listama smatraju to što su žene svojom prednosti. Prvenstveno kanim surađivati sa svim dostupnim subjektima u Hrvatskoj. Jer mi smo sad kandidatkinje koje želimo postati gradonačelnice u gradovima zapravo Europe. Među danas predstavljenim kandidatkinjama uz nova lica ima i onih koje već obnašaju gradonačelnička mjesta. Upravo zato u kandidaturi za predstojeće lokalne izbore moj moto će biti da ću raditi sa građanima svih generacija i za turizam svih generacija. Prvenstveno pokrećući otvoreni dijalog i javnu raspravu o svim strateškim i razvojnim pitanjima vezanim za grad Rab, ali ne samo za grad Rab, nego za međuotočnu povezanost. Javnosti je odaslana jasna poruka. SDP je ponosan na svoje žene jer hoće preuzeti odgovornost u svojoj zajednici, u svojoj sredini. I mi, ono što sam rekao, prelazimo sa riječi na djela. Mi ne pričamo 4 godine o tome ili samo jedanput 4 godine za 8. mart, nego stvarno i svjedočimo o tome kako brojem naših kolegica na listama, kao što je uvijek bilo u Primorsko-goranskoj županiji i u gradu Rijeci, vjerujem da će naslijediti i druge općine i gradovi i da priča o tome da se mora to normirati zakonski, što nažalost do sad mora, u ovoj županiji neće biti potrebno. Aktualni gradonačelnik Rijeke podsjetio je na činjenicu obespravljenosti žena u društvu. I danas još uvijek ima i sredina i okolnosti u kojima su još uvijek žene na određeni način zapostavljene, pa to u konačnici nažalost proizilazi i iz podatka da je uvijek među nezaposlenima više žena nego muškaraca. Raznovrsni program započinje u srijedu tribinom na temu dadilja, a završava u petak besplatnim koncertom Josipe Lisac u centru Zamet. Ulaznice su naravno kao i uvijek besplatne, a dijelit će se u srijedu i četvrtak u 11 sati na korzu, naravno našim sugrađankama. Manifestacija Porin održat će se ove godine 11. svibnja u dvorani Centra Zamet, ali i kristalnoj dvorani hotela Kvarner u Opatiji. Predsjednik Instituta hrvatske glazbe Goran Končar, opatijski gradonačelnik Ivo Dujmić i riječki Vojko Obrstel potpisali su ugovor o međusobnoj suradnji u tom projektu. 20. jubilarni Porin retrospektiva je svega što se kroz tih 20 godina događalo u hrvatskoj glazbi. Porin je jedina manifestacija koja obuhvaća sve vrste glazbe, od popularne do klasične. Zahvaljujući dugoj glazbenoj tradiciji Rijeke, naročito riječkog HNK, kao i Opatije, svi se slažu kako je odabrana odlična lokacija za organizaciju. I ove godine pogotovo me veseli što ćemo početi sa Porinom Klasik u Opatiji, u kristalnoj dvorani, nastaviti sa nekoliko događanja, koncerata i evenata koji će se događati u Opatiji i Rijeci, i 11. svibnja ovdje na Zametu imamo 20. Porin. Rijeci će ovo biti treće domaćinstvo Porina, na što smo izuzetno ponosni i zadovoljni, i naravno vesele nas ove ocjene koje smo čuli.
Vjerujem da su te ocjene rezultat i jedne sinergije Opatije i Rijeke koju razvijamo u ovih proteklih nekoliko godina. Ono što me posebno raduje, što ćemo početi, eto, čuli ste danas u četvrtak sa Porin Klasik. U petak imamo jedan koncert na ljetnoj pozornici, besplatan ulaz za sve posjetitelje i imamo u subotu 20. obljetnicu evo Porina. Ovoga je vikenda u Puli sve bilo u znaku salse. Posebno je rasplesana atmosfera bila u Domu hrvatskih branitelja. 26 instruktora iz čitavog svijeta kroz 3 dana zabavljalo je sve ljubitelja plesa. Prije 9 godina Plesni centar Studio iz Pule je pokrenuo projekt besplatne plesne radionice pod nazivom Salsa Latina Istriana. Ovogodišnja 9. po redu održana je od petka do nedjelje u Pulskom domu hrvatskih branitelja. Ljubitelji plesa, napredni i početnici sudjelovali su u nizu besplatnih radionica. Tako su kandidati raspoređeni u 3 dvorane mogli birati između brojnih plesova kao što su salsa, bačeta, kizumba, valcer, ča-ča-ča, kuduro, tango i mnogi drugi. Besplatne radionice bile su prilagođene za sve generacije. Tako se za najmlađe plesače pobrinula udruga Birikina, čiji su animatori zabavljali djecu igrama na temu cirkusa. Da atmosfera bude potpuna, pobrinuli su se poznati nacionalni i međunarodni plesni instruktori. Dakle, 26 instruktora iz cijeloga svijeta sastali su se u Puli kako bi podučavali polaznike radionica. U Domu hrvatskih branitelja zatekli smo instruktoricu iz susjedne nam Slovenije. Varja se natječe u latino plesovima od 2000. godine. Plesačica je salse u latino grupi Kubizmo, te je suosnivačica jedne od najboljih slovenskih plesnih skupina specijaliziranih za salsu, pod nazivom Le Caliente. Tu smo već 8. godinu, stvarno nam je lijepo, Rosemary Fabris nam svake godine naprave nešto ono, da ne možeš zaboraviti, ono, baš nam je to. Kakvi su Puljani i Istrani kao plesači? Evo, pa svi ono polako sa ovim, tijekom ovih godina svi su bolji. Vidimo da ljubav prema plesu je narasla. Svake godine ima tu i više ljudi i to isto nas kao instruktori. Jako smo zadovoljni da vole da dođe na radionice, da pleše s nama, da pogledaju show nastupe i tako to ono mislim. Što očekujete iduće godine i hoćete li se vratiti? Pa sigurno ćemo se vratiti. 10. Istrijana bit će sigurno nešto posebno, kako ja znam Rosemary Fabrisa i normalno vratit ćemo se i svake godine isto iz Ljubljane dođe više ljudi. Pod pokroviteljstvom grada Pule i turističke zajednice grada Pule, prošlogodišnja Salsa Latina Istrijana privukla je preko 1000 posjetitelja. A kako doznajemo od organizatorice festivala Rosemary Miletić, ovogodišnja je bila još zanimljivija i bolje posjećena. Prošlogodišnja je bila velika posjećenost, oko 1000 ljudi, ali iskreno nismo se nadali ovakve posjećenosti. Uzbuđenje je veliko, pozitivne emocije su tu. Jako je lijep osjećaj kad ste organizator jedno tako velike, predivne manifestacije gdje vidite toliko nasmijanih lica, veselih, vedrih ljudi i gdje vidite da ste uspjeli napraviti jednu dobru energiju gdje su ljudi mogli plesat, zabavljati se, smijat, družit se, što više kazat. Stvarno uspjeli smo. Možemo zaključiti da Salsa Latina Istrijana, osim što spaja sve ljubitelje plesa, ona je mjesto gdje se susreću ljudi različitih nacionalnosti, vjera i karakternih osobina, te ima pozitivan učinak na razvoj grada Pule kao multikulturalnog grada. U Fužinama se održao humanitarni koncert pod nazivom Pjesmom ti ljubav darujem i to za pomoć teško oboljelom djetetu Mauru Barak. U Fužinama, u hotelu Bitoraj, održao se veliki humanitarni koncert pod nazivom Pjesmom ti ljubav darujem. Prihod sa koncerta bio je namijenjen za pomoć teško oboljelom djetetu Mauru Barak, koji treba otići na operaciju u Beč. Mauru je dijagnosticirana kongenitalna pseudoartroza desne potkoljenice, odnosno on ima obje kosti puknute na nozi i same po sebi se te kosti ne mogu okoštavati, odnosno bez operacijskog liječenja okoštavanje nije moguće. Za liječenje te bolesti potrebno ići van u inozemstvo u Beč i treba 30.000 eura. Tako da pošto oni nisu u mogućnosti to skupiti, mi smo se odlučili pomoći im.
Na koncertu su nastupili brojni vrhunski umjetnici, pjevači, književnici, članovi Hrvatskog književnog društva iz Gorskog kotara i Primorja, ali i Zagreba, čime su pokazali veliko srce. Kad god moramo, rado se odazovemo na svaku humanitarnu akciju, pa tako i na ovu. Uvijek se rado odazivam na takve događaje, jer volim kada pjevam za nekog kome je to potrebno. Bit je zapravo tog pomaganja. To je najveći bit svega. Ja vrlo te humanitarne koncerte vrlo pomno biram. Evo, ove večeras se to dogodilo čisto iz toga razloga što sam blizu, ja sam tu na Zlobinu. Tijekom večeri održano je i nekoliko aukcija slika koje su donirali likovni umjetnici koji su se također priključili ovom projektu. Spoj pjesništva, opere, slikarstva, španjolskih kancona, ali i popularnih i zabavnih skladbi oduševio je okupljenu publiku. I sad je potrebno još napraviti magnetsku rezonancu i nakon toga šaljemo u Beč i nadam se da ćemo dobiti termin i točan iznos koliko će operacija koštati. I još da vidimo kakvo nas vrijeme očekuje. Sutra uglavnom sunčano, a u poslijepodnevnim satima kreće na oblačenje u noći i kiša. Maksimalne jutarnje i dnevne temperature kretat će se oko 13 stupnjeva Celzijevih. Vjetar slab. U srijedu oblačno s kišom. Temperature će se spustiti za koji stupanj, pa će tako maksimalna dnevna iznositi 10 stupnjeva. Do kraja tjedna promjenjivo, uglavnom oblačno s kišom. Sunčano i suho bit će jedino u petak i subotu, a kišovito će započeti i početak idućeg tjedna. Dnevne temperature kretat će se između 12 i 16 stupnjeva. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo to sve u prvom dnevniku. Ostanite dalje uz program RITVA. Lijepi pozdrav i doviđenja.